Poštovani gledatelji, dobra vam večer u Dnevniku. Ostanite s nama. Jedanaesti je dan ruske invazije na Ukrajinu. Ruski predsjednik Vladimir Putin i dalje šalje vojsku u napade na ovu zemlju, čiji će stanovnici zauvijek upamtiti datum 24. veljače 2022. godine, kada je Putin ovlastio vojsku za specijalnu vojnu operaciju u Donbasu u Ukrajini. Ruske snage su ispalile projektile na nekoliko gradova, iskrcale se na njezin teritorij, a već tada je ukrajinska strana javila o poginulima u napadu. Istoga jutra ukrajinski je predsjednik Volodimir Zelenski objavio kako je Ukrajina prekinula diplomatske odnose s Rusijom. I dok cijeli svijet i dalje gleda nemila zbivanja, na ukrajinskom teritoriju ginu vojnici i civili. Mnogi stanovnici, žene i djeca prvenstveno, napustili su svoje domove, a muškarci su mobilizirani. Zemlje u okruženju otvorile su svoja vrata izbjeglicama iz Ukrajine, kojih će prema procjeni UNHCR-a na teritoriji Europske unije doći između 4 i 5 milijuna. I Hrvati su u svoje domove primili izbjeglice, a ovih dana često se moglo čuti kako su senzibilni prema onima kojima je pomoć potrebna, budući da su ratne rane Hrvata iz 90. godina još uvijek žive. Aktualna zbivanja u Ukrajini središnja je tema nedjeljnog dnevnika. Invaziju na Ukrajinu širokih razmjera ruski predsjednik Vladimir Putin pokrenuo je u zoru u 5 sati prema lokalnom ukrajinskom vremenu, nakon što je ovlastio vojsku za specijalnu vojnu operaciju u Donbasu. Ukrajina je proglasila ratno stanje, a tijekom tog dana stizale su vijesti o broju žrtava. Prema riječima Alekseja Arestovića, koji je savjetnik ukrajinskog predsjednika Volodomira Zelenskog, od početka ruske invazije na njihovu zemlju ubijeno je više od 7000 ruskih vojnika, od kojih je na stotine uhićeno, a među njima ima i visoko pozicioniranih osoba. Rusija je pak objavila prvo izvješće o svojim gubicima, u kojemu navodi da je od početka invazije na Ukrajinu poginulo 498 njezinih vojnika, a 1597 je ranjeno. Mi smo nacija koja je u tjedan dana razbila neprijateljske planove, rekao je ukrajinski predsjednik, dodajući kako zarobljeni ruski vojnici ne znaju zašto su tamo. Nakon što se zastupnicima u Europskom parlamentu obratio videovezom, u kojoj je u emotivnom govoru rekao da se bore za život i opstanak, te da se njegova zemlja bori za slobodu, predsjednik Zelenski dobio je gromoglasan pljesak. Situaciju u Ukrajini svakodnevno prati cijeli svijet, koji Rusiji već danima uvodi razne sankcije. Predsjednik hrvatske vlade Andrej Plenković rekao je da će Hrvatska podržati paket sankcija Rusiji, te da je spremna humanitarno i tehnički pomoći, a istovremeno je pozvao Moskvu da obustavi vojne operacije koje ugrožavaju nevine ljude. Hrvatski sabor je pak usvojio deklaraciju o Ukrajini, u kojoj se navodi da najoštrije osuđuje ničim izazvanu agresiju na Ukrajinu i njezin suverenitet, teritorijalni integritet i neovisnost, te poziva Rusiju da odmah prestane s vojnim napadom i povuče svoje trupe s ukrajinskog teritorija. Situaciju u Ukrajini komentirao je i stručnjak za sigurnost Ivica Čutura. Mislim da je Putin procijenio da je sada došlo vrijeme da se mijenjaju određeni geopolitički odnosi zbog same činjenice da Sjedinjene Američke Države su izgubile ulogu onog svjetskog policajca, kako to možemo nazvati, s obzirom na jačanje i vojno i ekonomsko jačanje Kine, na jednu poziciju Turske, koja je iako članica NATO-a, pokazuje dosta nedefiniranu politiku u odnosu na NATO i na Rusiju. I mislim da je to sve navelo Putina da krene u ovu akciju, koja je zaista jedna od najdramatičnijih akcija, mislim, u ovom stoljeću. Mislim da će u ovoj situaciji najdeblji kraj izvući Ukrajina, iako ova situacija dovodi dosta nezgodan položaj i Europsku uniju, koja baš nema jasnu sigurnosnu strategiju kao što ima ekonomsku strategiju.
Ekonomske štete s obje strane, s kojima će se morati nositi i cijeli svijet, tek će se zbrajati, a do tada televizijske kamere će bilježiti ovakve teške trenutke. Stotine tisuća izbjeglica odlaze put spasa u zemlje u okruženju i Hrvatska je prihvatila ukrajinske izbjeglice. Samo u Vukovarsko-srijemskoj županiji u posljednjih nekoliko dana pristiglo ih je 20-ak. Tri obitelji sa 7 malodobne djece smještene su u Vukovaru kod obitelji Cindrić. Već prije 8 godina, 2014. sam preživjela bombardiranje i pucanje na pograničnom dijelu Ukrajine s Rusijom, no sada je to sasvim drugačije. Vojnici su bili posvuda, pucalo se na sve strane. Samo želimo da svugdje bude mir, da ovdje sada uspijemo naći posao, da ne čujemo kako padaju granate i da osiguram svojoj djeci ovdje u Hrvatskoj budućnost, s obzirom da su naši gradovi u Ukrajini u potpunosti sravnjeni sa zemljom. Marina i njezin suprug iz Vukovara nisu dvojili ni trenutka, već su otvorili vrata svoje kuće za obitelji koje su preko noći ostale bez svega, naročito jer su u vukovarskom bračnom paru ove obitelji iz Ukrajine dobro poznate. Suprug ima firmu ovdje, radi već duži niz godina, upošljava ukrajinske državljane, tako je došlo do svega ovoga. Zahvaljujući radu u Hrvatskoj, Ljilja i Kristina imale su sreću u nesreći što su im supružnici u trenucima početka ratne agresije na Ukrajinu radili na terenu u Hrvatskoj. Anin suprug nije bio te sreće. Naime, došavši iz Hrvatske u Ukrajinu na zasluženi godišnji odmor, završio je s oružjem u ruci jer nedugo nakon početka odmora započeo je rat. A naredba o općoj mobilizaciji muškaraca od 18 do 60 godina natjerala ga je da ostane u Ukrajini i brani svoju domovinu daleko od svoje obitelji. Moj suprug je ostao u Lavovu, ne može nikako prijeći granicu jer je u Ukrajini opća mobilizacija muškaraca. Teško je iz dana u dan živjeti u neizvjesnosti za njegovu sigurnost i njegov život. Iako je riječ uglavnom o izbjeglicama koje su smještene kod prijatelja i rodbine, iz Vukovarsko-srijemske županije su obećali kako će pomoći svim izbjeglim ukrajinskim državljanima koji sigurnost odluče pronaći u ovome dijelu Hrvatske. Mi ćemo učiniti sve ono što je u našoj moći, počevši od samog župana Dekanića pa do svih ostalih ovoga, da ljudima koji dođu kod nas taj smještaj, taj boravak učinimo što ugodnim koliko je to moguće s obzirom na okolnosti koje se događaju gore u Ukrajini. A pomoći može svatko, vodeći se primjerom obitelji Cindrić, koja je već ustupila jednu kuću i stan za ove tri obitelji. No kako i sami kažu, voljeli bi pronaći barem još jednu stambenu jedinicu, kako bi s obzirom na broj djece svaka obitelj imala svoju udobnost. Mi bi voljeli kad bi mogli naći još jednu kuću, to bi bilo lijepo, da svaka obitelj ima za sada ono nešto di može biti, jer trenutno ostaju tu i žele ostati jer nemaju se gdje vratiti. Ponovno je na dijelu solidarnost hrvatskih građana prema ukrajinskom narodu. U slučaju daljnje potrebe za smještajem, građani ove zemlje ne dvoje. Naravno, svako je dobro došao. Sigurno, u svakom doba. Svakom doba. Je, svakako. Spremni ste primiti izbjeglice. Kako ne, suosjećamo, nije vraća nas u povijest Hrvatske prije 30 godina. Za organizirani dolazak u Hrvatsku postavljena su 3 prihvatna centra. Za područje 5 slavonskih županija centar je smješten u Osijeku u dvorani Jug 2. U operativnom smislu djeluje stožer civilne zaštite i Hrvatski crveni križ. Kad se nama netko prijavi da bi dao svoj smještaj, mi naravno to evidentiramo, ali upućujemo ga da svakako svoju ponudu pošalje na mail adresu rcz.zbrinjavanje@mup.hr. Znači, to je adresa pri ravnateljstvu civilne zaštite, da bi na jednom mjestu bili objedinjeni svi podaci o mogućnostima smještaja, gdje će naravno te obitelji, hrvatske obitelji, dati podatke o kući ili stanu koji daje na raspolaganje i adrese i svoj kontakt telefon i naravno kapacitet koliko se može tu ljudi smjestiti. Prema procjenama UNHCR-a očekuje se da bi na područje Europske unije moglo stići od 4 do 5 milijuna ukrajinskih izbjeglica. U slučaju velikog vala, Hrvatski crveni križ bit će spremani za tu situaciju. Već su poduzeti određeni koraci, znači popisane su određene nekretnine koje mogu služiti za svrhu zbrinjavanja većeg broja izbjeglica iz Ukrajine. To rade dakle i ravnateljstvo civilne zaštite i naravno naši stožeri civilne zaštite županije Vukovarsko-srijemske, grada Vinkovaca i svih jedinica lokalne samouprave. Otvoren je i donacijski žiroračun na kojega građani mogu uplatiti sredstva za pomoć u okviru svojih mogućnosti.
dobro znaju hrvatski branitelji, dragovoljci i civili što je značilo braniti svoju zemlju, njegove građane, na koncu i sebe od neprijateljske ruke i naoružanja. Mnogi su uništenje ruskih tenkova u Ukrajini usporedili sa Trpinskom cestom, grobljem tenkova u Vukovaru u Domovinskom ratu 1991. godine. Volio bi da rade kao što smo i mi. Znači, pustiti ih u mjesto zato što se s njima toliko je sila na otvorenom ne može, a ovo je ovdje je pokazatelj kako se moglo u stvari. Znači, ne videte, napadnete, maknite se, sakrite se, opet iziđete i tako im nanosi treba veliku štetu. S obzirom na okolnosti, veličinu Ukrajine, broj stanovnika, tehnološka, komunikacijska i druga postignuća u 21. stoljeću, branitelji Vukovara smatraju kako su ratovi na ovdašnjem i tamošnjem području teško usporediva. Teško je sad tu povući paralelu. Pošto vidimo da cijeli svijet, Evropska unija, svi su se digli na noge. U onom trenutku, 1991. kad je Vukovar bio u takvoj situaciji kao što je sad recimo Kijev, znate i sami, imali smo i embargo i nismo bili priznati, nismo ništa. Ovo je jedna sasvim drugačija situacija gdje Putin oštri mišiće na suverenoj priznatoj jednoj državi i normalno cijeli svijet je se podigao na noge, što za razliku recimo u naše vrijeme 1991. toga i nije bilo. Bojim se da će Kijev biti Vukovar puta 1000. Bojim se da će ukrajinski narod puno toga morati napraviti sam prvo na bojnom polju da bi će neko drugi pomogao. Evo, možemo povući paralelu sa Domovinskim ratom. Ja sam slobodan reći da je najveća pobjeda hrvatske vojske mirna reintegracija Podunavlja. Jer napravila je diplomacija i međunarodni čimbenici da se to mirno završi, ali da nismo imali veličanstvene pobjede u Oluji, Bljesku i svim operacijama hrvatske vojske, puno bi teže se to dogodilo. Za kraj recimo kako je tužitelj Međunarodnog kaznenog suda objavio da je otvorio istragu o mogućim ratnim zločinima u Ukrajini nakon što je to zatražio niz država članica suda. Aktivna istraga počinje nakon zahtjeva 39 zemalja članica suda, objavio je glavni tužitelj Karim Khan i Hrvatska je među njima. U nastavku uobičajeno nedjeljom slijedi tjedni pregled najvažnijih zbivanja. U okviru projekta GOL, jačanje kapaciteta građanskih organizacija civilnog društva, održana je početna konferencija u svrhu predstavljanja projektnih aktivnosti i ciljeva. Cilj provedbe ovog projekta je poticati i motivirati krajnje korisnike, društvenu uključenost, razvoj aktivnog građanstva, te kreirati i razvijati individualne potencijale pojedinca. Nositelj provedbe projekta GOL je malonogometni klub Vinkovci, učilište Studium, a partneri istoimena ustanova za obrazovanje odraslih, institut za unapređenje kvalitete života te sportska udruga građana Funkcionalni kružni trening. Za provedbu jednogodišnjeg projekta na području Vukovarsko-srijemske županije odobreno je nešto više od 385.000 kuna. Od tog iznosa 85% financira Europski socijalni fond, a 15% državni proračun Republike Hrvatske. Već je od 3 mjeseca projekt traje, trenutno smo na početku i vjerujem da ćemo kroz taj projekt samo rasti. U prvih 6 mjeseci trajanja projekta provodi se jačanje kapaciteta OCD-a. Tu će se provesti razne edukacije za OCD i zapravo za nositelja OCD-a i za sve njegove partnere.
Ni danas, 30 godina nakon eksplozije tadašnjeg omladinskog doma u Vinkovcima, nije službeno razjašnjeno tko je podmetnuo eksplozivnu napravu u kojoj su tada poginula 3 pripadnika HOS-a, a 9 ih je ozlijeđeno. Ono što je sigurno, Darko Knežević, Ivica Bošnjak i Darko Rušanac nisu život izgubili od neprijateljske, već od hrvatske bombe. U spomen na njihovu žrtvu, ali i žrtvu svih branitelja Vinkovaca, brojna izaslanstva položila su vijence i svijeće podno spomenika braniteljima grada. U njihovu čast udruga HOS-a Marijan Bautić 1. ožujka obilježava svoj dan, ujedno se i prisjećajući žrtve svih branitelja Vinkovaca, ali posebno svojih suboraca, za čiju smrt do danas nitko nije odgovarao. Ja sam male Bosna, tamo bio došao, tako smo na zapovjed da se tamo pojavimo, zapovjednici svih položaja, i onda dok smo tamo boravili, došlo do te eksplozije. Mi osobno imamo nekakva saznanja ko je to mogao napraviti. Jednom sam rekao da ću objaviti imena, ali ako objavim imena, ja volio da me tuže. Jer imam dosta skupiti materijala, pa u datom momentu ću morat reći imena zato što ti ljudi moraju odgovarati. Tu su poginula 3 hrvatska vojnika koji nisu bili četnici, nego su bili Hrvati. A mislim da je evo, to bitno da se kad tada, da se to takve stvari razjasne. Mislim da se sve zločine tako i taj treba do kraja istražiti i one koji su krivci privesti pravdi. Blagdanom pepelnice ili čiste srijede započela je korizma. Vrijeme od 40 dana, ne računajući nedjelje, kao poseban oblik pokorničke priprave vjernika za proslavu Kristova vazmenog otajstva Uskrsa. Korizma poziva vjernike na odricanje i otpuštanje navezanosti o primjerice informacijama koje često puta znaju blokirati čovjekovu svijest, ovisnosti o virtualnom svijetu, mrežama, mobilnim telefonima. Osobito u posljednje vrijeme crkvu zabrinjava nepostojanje iskrene komunikacije u obiteljima, na relaciji roditelj-dijete ili supružnici međusobno, jer smatra se kako je u suvremenom dobu dijete najjednostavnije odgajati dajući mu mobilni uređaj u ruke. Crkva smatra da će takav način odgoja djece i odnosa među partnerima imati višestruke posljedice za zajednicu. O početku korizmenog vremena razgovarali smo sa Ivanom Đakovcem, župnikom župe Svetog Nikole biskupa u Vinkovcima. Križni putovi će biti utorkom i petkom. Utorkom ćemo gledati da predmole djeca i krizmanici, a petkom će križni put predmoliti čitači naše župe, kao i u većini župa grada. Grad Vinkovci u svom širem središtu posjeduje nekoliko atomskih skloništa, istaknuo je prilikom obilaska istih pročelnik upravnog odjela za poslove gradonačelnika Gabriel Šokićić. Nemaju sva skloništa jednak status i u različitom su vlasništvu, premda se u pojedinim skloništima nalaze zakupci, jer se temeljem zakona javna skloništa u miru mogu davati u najam, moraju se isprazniti u slučaju potrebe. Imamo ih ovdje u nekadašnjem centru, kako smo zvali terme. Dakle, ovdje preko puta u hotelu Slavonije imamo i u shopping centru. Imamo i neka skloništa, ova su sa skloništa uredna i kako da kažem spremna odmah za slučaj potrebe. Imamo recimo u Jurja Dalmatinca ulici, imamo u zgradi HEP-a, u zgradi Poleta i uglavnom skloništa opće namjene, tako kažem, većina više stambenih zgrada postoji. E sad, isto tako i naši građani bi malo trebali vidjeti, pripremiti ta skloništa za eventualno. Aglomeracija Vinkovci ulazi u završnu fazu i upravo je u tijeku asfaltiranje kolnika u ulicama kroz koje je prošla mreža odvodnje u Novom Selu. Do sada je u okviru projekta aglomeracije Vinkovci, koja obuhvaća Borince, Mirkovce, Vinkovce i Novo Selo, izgrađeno 40,2 od 40,6 km novih gravitacijsko-tlačnih kanala, svih 8 predviđenih crpnih stanica i svi priključci, ukupno njih 2672. Jedan dio ide kroz aglomeraciju gdje uređujemo sve ono što je u stvari bilo
pokidano kada se stavljala kanalizacija. Zatim, jedan dio uređujemo iz proračuna. Sad već smo negdje na brojci otprilike 18 ulica koje će biti uređene sa novim asfaltom. Pa u konačnici većina će imati kanalizacijsku mrežu, a znamo da je to bio veliki problem, pogotovo ovdje danas gdje se nalazimo, gdje je tlo, gdje su podzemne vode jako blizu i ljudi su imali iznimno velike troškove, nisu mogli to na adekvatan način sve skupa sanirati. Tako da vjerujem da će im se uvelike olakšati život. Članovi motokluba Vinkovci poznati su po svom humanitarnom djelovanju. Potvrdili su to još jednom akcijom, ovoga puta pod nazivom Srcem pun gas za Ukrajinu, i pozvali sve bajkere, ljude dobre volje, ljude velikog srca da im se pridruže u središnjem Vinkovačkom parku i daju potporu. Prikupljali su hranu za djecu, higijenske potrepštine, deke i tople čarape. Akcija je nastavljena i danas u razdoblju od 9 do 12 sati. Sve prikupljeno motoklub Vinkovci predaće udruzi Dobro u Zagrebu, koja će zatim donacije prema ljudima iz Ukrajine. Mi ne trebamo pričati o našim akcijama, nek naše akcije pričaju o nama kao motoklubu. Znači, uvijek smo tu kao dečki koji su iz grada spremni da pomognu svakom našem sugrađaninu, svakom našem građaninu na području županije pa i šire. Uvijek jedna dobra suradnja sa našim motoklubom koji je uvijek spreman pomoći, uvijek humanitarno djelovati, i mi kao gradska uprava također stojimo na raspolaganju i što god budu od nas zatražili, mi ćemo sve učiniti da pomognemo. Toliko u ovome izdanju Dnevnika. Poštovani gledatelji, hvala što ste i večeras bili s nama, uz poziv da i u nastavku ove večeri ostanete uz naš program. Ugodan početak radnog tjedna i doviđenja.